Dolazim iz udomiteljske obitelji, dakle odrastam bez financijske potpore svojih roditelja, radim razne studentske poslove i primala sam stipendiju te sam tako uspjela završiti ovaj privatni fakultet. Pisala sam projektni menadžment zato što sam prepoznala potrebu na tržištu za ovim kadrom jer smatram da ga nedostaje. Za neke ispite sam učila jako dugo, bilo je tu puno neprospavanih noći, ali ono što bi istaknula kao prednost na privatnim faksevima je to što su nam profesori izrazito dostupni, kako putem konzultacija, tako i putem maila. Ovako otprilike izgleda moje radno mjesto. Ja sam asistent djeci s posebnim potrebama u vrtiću. Također sam radila u knjigovodstvenom servisu. Još uvijek sam apsolvent, ali se nadam da kad završim svoj fakultet i dobijem diplomu u ruke, da se neću trebati bojati za stalno zaposlenje. Ovo sam na faksu upoznala puno kolega s kojima pijem kavice, izlazim, idemo zajedno u teretanu, planinarimo i isto tako mislim da na faksu možeš upoznati prijatelje za cijeli život. Vjerujem da su mnogi studenti u nedoumici prilikom odabira fakulteta. Taj problem sam imala i ja. Naišla sam na jedno zanimljivo istraživanje koje pokazuje da su studenti koji završavaju privatan fakultet mnogo zadovoljniji i te bi rado ponovili svoje iskustvo.